kao sekretar Kupusoviću, gradonačelnik najtežih vremena za grad Sarajevo. Naravno, evo, polako se prijavljujete za diskusiju. Već se prijavio Slaven Kovačević, ali prije nego što dam riječ prvom diskutantu, želim da kažem još, da obznanim, bolje rečeno, našoj javnosti odluku sa posljednje skupštine kruga 99. Mi smo odlučili da povodom 30 godina našeg kontinuiranog i upornog rada kao nevladna organizacija, kao dio civilnog društva u Bosni i Hercegovini, ove godine povodom ovog jubileja, ukoliko budemo imali sredstava i ako uspijemo opstati obzirom na ove zvončiće sa strane koji nam prijete, mi smo se dakle odlučili da ćemo ove godine dati dvije naše glavne nagrade po prvi put u ovih 30 godina, odnosno povelje i priznanja vezano za protekli 30 godina. Dakle, naša je odluka da glavnu povelju, glavne povelje budu dvije istog ranga. Jedna je povelja građanima Sarajeva, povelja građanima Sarajeva koji je uspio da sačuva bez obzira na sve najteže kolgote koje je prošao, da sačuva ipak ključne elemente urbanog i autentičnog bosansko-hercegovačkog načina života u raznolikostima, ne u razlikama, nego u raznolikostima i u međusobnom uvažavanju. Svaki dobronamjerni istoričar za 50 godina koji bude pravio uvide u dokument o ovome gradu, koji jeste grad heroj i koji je izdržao sve što je izdržao, će ipak poći od onog običnog građana koji je znao u sred rata imati itekako senzibilitet za svog komšiju, za svog bližnjeg, bez obzira na njegovu raznolikost. To je dominantna ocjena i to je dominantna vrijednost. Dakle, povelja gradu, povelja građanina Sarajeva bit će ove godine, uspijemo li održati ovu našu obilježavanje 30. godišnjice, to će biti ono što to će biti ono što je što će biti prva nagrada. I druga, odnosno u istom rangu nagrada, to će biti nagrada intelektualcima i medijima svijeta, jer bez najvećeg evropskog pokreta intelektualaca 20. stoljeća, a evo ga vidimo da u 21. stoljeću i ne postoji više, dakle, najvećeg evropskog pokreta intelektualaca, čija je aktivnost i dovela do toga da je u samom gradu potpisano, kako je profesor Kupsović već istakao, 180.000 potpisa u opkoljenom gradu, kada su padale granate, kada je snajper pucao, ljudi su od kuće do kuće potpisivale dokument, deklaraciju o slobodnom jedinstvenom Sarajevu. Taj dokument je predat, kako je profesor Kupsović rekao, i u evropske institucije, i u Ujedinjene nacije, a nalazi se, koliko mi je poznato, i u muzeju grada Sarajeva. Bez tih intelektualaca čija je djelatnost u cijeloj Evropi pa i u cijelom svijetu, ne bi bilo moguće oni 1.050.000 potpisa u 56 zemalja svijeta. To je ono čime se dičimo i ponosimo, ali moram reći veliko hvala tim intelektualcima cijeloj Evropi, poteknuti naročito intelektualcima iz Francuske, slobodarske Francuske, ne one Mitteranovske Francuske, nego one slobodarske Francuske koja zna šta jesu građanska prava i slobode, šta zna će politička prava i slobode. Dakle, to će biti naša nagrada. Bez medija,
koji su također držali temu bez obzira na manje ili više uspješnost, ali dominantno gledajući mediji u svijetu i mediji koji su živjeli rat u Sarajevu, svak na svoj način je doprinio slobodi ovog rata. To su dvije nagrade koje će Krug 99 povodom svoje 30. godišnjice prvi put u svojoj prošlosti dati za ovaj, za nas izuzetno važni jubilej. 30 godina rada, preko 1000 sesija i stalnog zanavljanja članstva. Nekada sam ja bio najmlađi član, a sada izgleda da nisam. Nažalost, ali život ide dalje. Naš predsjednik, odnosno povjerenik za formiranje foruma mladih Kruga 99 je časno pokazao na posljednjem mitingu kakva mladost nama prilazi. Ta mladost će dolaziti, kako, nažalost, priroda tjera da neki odlaze. Ovo obznanjujem, dakle, kao naš stav sa posljednje skupštine, održane prošle nedelje.